uhvaćeni na dijelu opet. Jedan govori mađarski, drugi prevodi. Lažu građanima kako će ih njihovi proizvodi izliječiti. Terapija za kralježnicu, tak su vam rekli, ili? Nisu tako rekli. Gospodine, molim vas, ne pitam vas. Unatoč inspekcijama i dalje ordiniraju. Da će prestati, da neće mi se ugruške, neće trebati pit tablete. To ste vi tako shvatili. Oni su nama tako rekli. I zato i mi nastavljamo raditi svoj posao. Ja sam novinarka provjerenog, možete trenutak? Ne mjetamo, komera da tintaš, da me fivamo policajke. Zašto varate ljude? Oprostite, hoćete li razgovarati s nama? Provjereno, večeras nakon serije Luz bunje normalan na Novoj TV.